klonova suza sastojci kora, 3 jajeta, 3 kašike šećera, 2 kašike brašna, 1 kašika kakao, praha, 1 kašičica praška za pecivo fil. 150 g mljevenih oraha, 4 kašike šećera, u prahu 6 kašika mlijeka, 1 vanilin šećer, 200 g putera, 2 minus 3 banane, 4 kašike pekmeza, od kajsija ostalo. Za posip mljeveni orasi, priprema odvojiti bijelanca od žumanaca. Umutiti bijelanca u čvrst snijeg, postepeno dodajući šećer. Učvrst čvrst snijeg dodavati po jedno žumance, neprekidno miksajući svo vrijeme. Posebno sjediniti brašno, prosijan kakao prah i prašak za pecivo. Dodati u smjesu, pa pažljivo sjediniti. Sipati smjesu u pleh, nekih 40 x 25 cm, obložen papirom za pečenje peći na 180 ce oko 10 minuta. Mljevene orahe preliti vrelim mlijekom. Ostaviti da se ohlade. Umutiti omekšao puter sa šećerom i vanilim šećerom. Sjediniti sa orasima, pa dobro umutiti. Pečenu i ohlađenu koru premazati pekmezom od kajsija. Preko pažljivo premazati filom. Dio fila ostaviti za premazivanje rolata. Banane oguriti i postaviti na sredinu kore, jednu do druge. Koru preklopiti preko banana, pa lagano pritisnuti, da se krajevi spoje, a formira oblik suze. Premazati preostalim filom od oraha. Posutim mljevenim orasima. Dobro ohladiti u frižideru, pa rezati na parčad. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.